I pozdrav svima ljudi, danas ćemo promijeniti ime kanala. Znači, ajmo pokušati na videu 10 lajkova. I idemo na 15 suba, ljudi. Znači, mijenjamo ime kanalu, nešto kreativnije. Evo ga, options. U šta sada promijenimo ime kanala? Ajmo promijeniti u Luka 444. Pa eto, to je to ljudi. Luka 444. Like na ovaj klip i subscribe na kanal prilike da promijenim banner i ovu sliku kanala. Sliku ću promijeniti 100%, banner nisam sliku, tako da to je to, vidimo se.